kao što vidimo iz prakse, jezičnog unitarizma kod nas nema. I nije ga u principu ni bilo, jezičnog unitarizma. Zašto? Pa, policentrični jezik i to objašnjavanje je čak potpuno suprotno od unitarizma. Zašto? Zato što kad se kaže pa to je policentrični jezik, time se upravo kaže nekoliko nacija govori tim jezikom sa nacionalnim posebnostima u jeziku. Znači, srž uopće policentričnosti jezika je priznavanje tih razlika i ne diranje u to da neka nacija govori svoje razlike. Tako da može se reći da je policentričnost baš uopće suprotno od unitarizma. I može se isto reći da ovaj jezik kojim mi svi govorimo je od starta policentričan bio. Znači, u 19. stoljeću postojale su posebnosti Crne Gore na planu jezika. I u 19. stoljeću postojale su posebnosti Srbije na planu jezika. I Bosne na planu jezika, i Hrvatske na planu jezika. I to nije dovođeno uopće u pitanje i zato su sve te posebnosti sve do danas tu. I dalje je Crna Gora potpuno prepoznatljiva što se tiče jezika, i dalje je Srbija prepoznatljiva, i dalje je Hrvatska prepoznatljiva. Znači, u stvari unitarizma i nije bilo, jezik je od starta u 19. stoljeću policentričan i kao takav je standardiziran. Možda još nešto da spomenem, kod te policentričnosti, svaki centar, zašto su oni uopće centri? Zato što svako od njih može samostalno izdavati gramatike, samostalno izdavati rječnike, samostalno izdavati i pisati pravopise. Znači, nema pravo niko iz onog drugog centra da ovome centru ovdje naređuje, ali vi ne smijete pisati pravopise gramatike i ne smijete u njima, ne znam, napisati ono što je posebnost vaše varijante. Naime, evo pogledajmo te druge države koje sam već prije spomenula. Amerika izdaje svoj rječnik. Webster ne preuzima rječnik iz Velike Britanije. Velika Britanija ima svoj rječnik, knjigu. I u tim rječnicima se onda mogu i vidjeti koje su to nacionalne specifičnosti pojedine varijante. Također već u međuvremenu i Australija također ima svoj rječnik. U Austriji, naspram Njemačke, također postoji jedna austrijska verzija knjige rječnik koja više daje na uvid one posebnosti austrijske varijante, što je i logično, zato što jednostavno te knjige izlaze u toj državi i opisuju bez problema tu varijantu. Niko izvan granica dotične države nema pravo naređivati kako da se pišu gramatike, rječnici, pravopisi, kako da se uređuju školski udžbenici unutar te države. Znači, svaka država to radi samostalno i to se ne dovodi u pitanje. Dobro, pustimo sad malo na čas te lingvističke termine, unitarizam i policentričnosti. Recite mi, recimo, koja biste tri neka vrlo obična primjera dali, a da biste uvjerili jednog jezičnog laika da Crnogorci, Bosanci, Srbi i Hrvati govore isti jezik? Da, pa čak tu uopće ne moramo otići dalje od lingvistike. To može i unutar lingvistike svejedno da se objasni. Zašto? Pa svaka znanost treba biti razumljiva običnim ljudima. Cilj i je znanosti prenositi spoznaje do kojeg je došla ta uska grupa ljudi i znanstvenika razumljivo običnim ljudima. I pogotovo društvene znanosti moraju moći jednostavnim jezikom biti prenesene ljudima koji nisu predstavnici te znanosti. Tako da ću ja sad u stvari opet lingvističke argumente da je riječ o jednom jeziku prenijeti vama. Naprimjer, evo, ja sad govorim i dolazim iz Hrvatske i govorim hrvatsku varijantu i mi ne trebamo prevodioca, vi me sve razumijete. Kad bi ovdje sad sjedio nekakav Talijan, vi biste trebali prevodioca da razumijete njega što on govori. Znači, ovo je međusobna razumljivost kao dokaz da je riječ o zajedničkom jeziku. Međusobna razumljivost je jedan od kriterija, pa i glavni kriterij unutar lingvistike za to da se utvrdi je li riječ o jednom jeziku ili je riječ o nekoliko različitih jezika. I međusobna razumljivost može se naravno mjeriti i postoje testovi za nju i ona se mjeri. I to rade lingvisti već preko 60 godina. I među lingvistima je bila i diskusija koliki postotak međusobne razumljivosti je potreban da bi se reklo to je jedan zajednički jezik.
I onda su se složili na osnovi raznih testiranja i kroz godine provođenih da između 75% i 85% međusobne razumljivosti, kad je to posrijedi, riječ je o jednom te istom jeziku. E sad, vi procijenite kolika je međusobna razumljivost između nas. Ona je daleko veća od 85%, zar ne? I ono što je zanimljivo, recimo, na našim, u ovim državama, Hrvatska, Srbija, Bosna i Crna Gora, uopće se ni ne poteže pitanje, hajde da mjerimo međusobnu razumljivost pa da vidimo kolika je, jesmo li ispod tog postotka ili nismo. Znači, uopće se ni ne pomišlja na to da se dovede u pitanje postoji li između nas skoro 100% međusobna razumljivost ili ne postoji. Dakle, evo, to je jedan lingvistički kriterij za provjeru radi li se o jednom jeziku ili se radi o nekoliko jezika različitih. Postoji naravno i niz drugih kriterija. Jedan je omjer razlika u jeziku naspram istosti u jeziku. I to se također mjeri na raznim razinama. E sad, budući da ja želim sad jednostavno prenijeti neke stvari, evo jedne dimenzije iz tog omjera istosti naspram razlika. Naprimjer, u lingvistici poznato je za rasne jezike da svaki od njih ima nešto što se zove osnovno riječniško blago. Jedan švedski lingvist, Moritz Vadeš, je napravio prije skoro 100 godina jednu listu od 100 riječi za svaki jezik, iste su te riječi. Gleda se kako se u pojedinom jeziku kaže, na primjer, kako brojevi se izražavaju. 1, 2, 3, 4. Da li su isti ili su različiti? U tim što se sad gleda, li jedan jezik ili različiti. 1, 2, 3, 4, 5. Kod nas su brojevi svi isti. Zatim gledaju se ove lične zamjenice. Ja, ti, on. Kod nas su također one sve iste. Zatim gledaju se imenice tipa žena, muškarac, pas, riba i tako dalje. I lingvisti, taj Moritz Vadeš koji je s tim krenuo, je rekao 81% riječi mora biti isti od tih stotinjak osnovnog riječničkog blaga. 81% mora biti isti da bismo rekli to je jedan te isti jezik. Nasljednici Morisa Švadeža su bili još, da kažem, liberalniji i spustili taj postotak na 75% iz osnovnog riječničkog blaga. E sad, osnovno riječničko blago u našem slučaju, međutim, 100% je isto. Hrvati, Srbi, Bošnjaci, Crnogorci na toj listi od 100 osnovnih riječi imaju sve riječi potpuno iste. Tako da to je za lingvistu još jedan potpuno neoboriv dokaz da se radi o istome jeziku. Postoji još razni drugi kriteriji. Naprimjer, gleda se, a što je, koji regionalni oblik jezika je postao nadregionalni. U našem slučaju to je štokavica. Mi svi govorimo štokavski i Srbi standardno govore štokavski i Crnogorci i Bosanci i Hrvati. Ta štokavica postala je nadregionalni jezik. Ali nije tako moralo biti. Postoje regionalni drugi jezici, na primjer kajkavski postoji, čakavski postoji, torlački imamo i tako dalje. Međutim, budući da svi imamo ovu štokavicu, zahvaljujući tome se sporazumijevamo bez problema, to je još jedan dokaz da govorimo zajedničkim jezikom. Eto, to bi recimo bili neki sada samo od kriterija koje funkcioniraju u lingvistici, a koji su, vjerujem, i ljudima koji nisu lingvisti razumljivi kao dokaz da je riječ o zajedničkom jeziku. Međutim, mislim da čovjek treba stvarno ostati kod ovoga što je zdravorazumsko, a ujedno i znanstveno, a to je ta međusobna razumljivost. Ich kann jetzt anfangen, Deutsch zu sprechen, und dann frage ich mich, wie viele von euch verstehen mich. Evo, sad ste čuli, ne? Mislim, čovjek može testirati lako na nekom stranom jeziku i onda vidimo, ah, to je strani jezik.